Pčelarstvo je odvajkada bilo u funkciji poljoprivrede, istina pčela je tvornica meda, ali primarna joj je funkcija oprašivanje poljoprivrednih usjeva. To je razvijeni svijet prepoznao, a mi? Tu još uvijek nije sazrela svijest da smo mi strahovito potrebni svim poljoprivrednicima da bi njihovi proizvodi bili kvalitetniji, bolji, veći jer su kvalitetno oprašivani i da koriste naše usluge. Dapače, mi imamo danas situacije da smo mi smetnja tim poljoprivrednicima i mislim da je krajnje vrijeme da se taj dio svijesti o tome promijeni i da dođe do jedne kvalitetne suradnje u smislu poštivanja zakonske regulative koja je danas fino riješena i koja svakome daje do znanja da prilikom korištenja nekakvih preparata, insekticida, herbicida i tome slično, mora se upozoriti pčelare što će se činiti kako bi ovi zaštitili svoje pčele. Pa suradnja nas i poljoprivrednika je gotovo nikakva. Mi se u većini slučajeva mi imamo najrađe poljoprivrednici da nas nema. Znači, di dovezeš pčele, mi smo ko jedna mala smetnja. Dok ove recimo druge zemlje razvijene, recimo konkretno Amerika, badem, kad shvate badem je 70% veći prinos gdje su pčele. Tu kod nas isto, samo recimo u Istri nije razvijena toliko poljoprivreda da bi mi na nekim jakim kulturama mogli jako pomoći pčelama. Znači tu uljana repica se više ne sadi, jako rijetko po Istri i onda tu više nemamo neke velike suradnje sa njim. Ima tu gdje se oprašuju voćke, tu je jako, jako dobro pčele to pomažu, ali jednostavno ljudi nemaju neki da li nisu upućeni, da li ne znaju, da li su ono upućeni da recimo jedna trešnja ako dođe pčela da će biti 60% više trešnja. Znači to ljudi, to jednostavno treba ljude malo educirati koji imaju, pogotovo ovi koji imaju veće te plantaže, da se malo posavjetuju sa pčelarima, da čujemo, da se dogovorimo, da bismo mogli dovesti do pčele. Ne da bismo mi nešto zaradili, nego da bismo njima pomogli. Jer recimo mi tu proljetni taj med, mi ne možemo tu nešto izvući puno, a poljoprivrednicima bismo puno dali koji se bave sa tom poljoprivredom. Za liječenje i štićenje biljaka koriste se stotine preparata, od kojih malo pa se neke u Europi ne dopušta. I pčele u štetnike, od kojih je najveći čovjek, oborjevaju i potrebno im je liječenje. Dakle, mi kod liječenja pčela ne koristimo nikakve preparate zbog kojih bi trebali obavještavati okoliš. Međutim, obrnuti proces bi trebao biti. Dakle, svi oni koji polažu u ovim nekakvim institucijama koje daju dozvole za kupnju preparata za zaštitu bilja, imaju i pitanje i uče o tome da je zakonski regulirano da su obavezni obavijesti da će dana toga i toga tretirati sa tim preparatima. Danas imamo, nažalost, neonikotinoide koji se koriste, iako su u Europi pokrenuti procesi za njihovu potpunu zabranu, međutim, koriste se i prave velike štete pčelarima. Ja sam imao osobno iskustvo sa kemijom na uljanoj repici u Magu, gdje sam doselio pčele na uljanu repicu i nas u sreću da sam išao drugi, treći dan pogledati kako je stanje i istu večer sam vraćao nazad jer su pčele umirale ne ispred košnica, već na cvijetu od uljane repici. Krivac su svi otrovi na bazi duhana. Gaučo pa dalje. Znači koji se primjenjuju, koji štite biljke od sjemena do žetve. To je jedno moje iskustvo i više mi ne pada na pamet da idem na te usjeve dok ne bi se uvjerio čime je sjeme zaštićeno to. Ekološki med ili proizvod s certifikatom sve je prisutniji na tržištu. Neke su se pčelari odlučili na markicu, a neki su u konvencionalnoj proizvodnji. Svi će vam kazati kako je poradi čiste i zdrave paše naš med vrlo dobre kakvoće. Ja mislim da mi tu u Istri imamo svi pravi pčelari koji se bave sa pčelarom, svi imamo bio med i svi imamo ovega med. Samo ako se poštuju te regulative i za liječenje i da se sve radi kako treba. Znači mi smo tu u nekom poziciji da mi imamo tu biljke koje se malo tretiraju. Recimo imamo tu dobar bagren koji se ne tretira, imamo kadulju, dobro kestena više manje, imamo te livade. To je sve med koji se ne tretira kemijski. I ja mislim da mi svi tu imamo neki biomed i čisti med, pčelari koji su pčelari, koji proizvode med. Druga stvar je pčelari koji uvoze med pa pakiraju, pa to je u to ja ne ulazim. Mi imamo potencijal ispaše, ali malo je seleći pčelara
i male su količine meda proizvedu u Hrvatsku ni za svoje potrebe. Što se tiče ekološke proizvodnje, o tome sam razmišljao i surađivao sam, razgovarao sa ljudima koji su ovlašteni za nadzor ekološke proizvodnje i definitivno sam odlučio da ne idem u to. Odlučio sam jer to puno košta, tržište još kod nas to ne prepoznaje. Ne bih htio reći da nadzorne službe i svi koji nadziru tu ekološku proizvodnju, jer je poanta u tome da se cijeli proces stavi pod kontrolu. Ljudi nemaju povjerenja ni u pčelare, ni u nadzorne službe koje bi pratile tu ekološku proizvodnju, a to je jako skupa proizvodnja. I zbog toga je jednostavno razloga nisam se odlučio ići na ekološko pčelarenje. Ja sam konvencionalni pčelar i mislim tako i ostati, bar za sada. Dakle, moje duboko uvjerenje, a ne samo mišljenje, da je apsolutno na ovim prostorima o nekakvom ekomedu govoriti izlišno. Dakle, potpuno je nemoguće, to je čista obmana i tu nema nikakve dileme oko toga. Postoji nešto drugo, da svi mi pčelari koji savjesno odrađujemo proizvodnju meda, da upotrebim tu riječ, smo veći ekoproizvođači od onih koji se danas deklariraju. Dakle, suština je dobiti certifikat i nakon toga sa 3, 5 ili 10 košnica udovoljavati propisima, a sve ostalo je neka druga priča.